Evo, to je točka dnevnog reda, ista kao ovaj plan i financijski plan NK Papuka Osječko 1664 Orahovica. Ja bih kao se još jedanput svima zahvalio na ovoj podršci. Znamo šta je bilo 28. mislim da 8. Evo sad prije više od mjesec dana i nešto. Vodim sam sam nekoliko udruga i svakako treba poštivati statute, treba poštivati zakonske propise Republike Hrvatske i na neki način to, ne na neki način, znači u punoj formi to primjenjivati na svaku udrugu. Bez obzira da li ona bila Papuk, da li ona bila braniteljska, da li ona bila, ne znam, od mlađe populacije ili bilo što drugo. Ja vam se još jedanput zahvaljujem. Nadam se da ćemo dobro surađivati. Onu grupu što sam otvorio, što ću otvoriti, znači stavit ću vas sve. Molio bih vas kad vas pozovem, znači nije bitno. Znači svi vi koji ste tu članovi skupštine, svi vi možete doći na tog naše skupštine kad mi imamo naše sjednice. I zašto? Iz razloga zato mislim da 24-25 ljudi može više proširiti i podijeliti neku povratnu informaciju, pozitivnu i načini rada, nego ne znam ja i možda 2-3 ljudi. Evo u ovom dijelu što prošlo je 2 mjeseca, na neki način zahvaljujem se u tom radu, ja mislim da smo odradili, nismo rezultatski, ja isto nisam zadovoljan sa tim dijelom, nismo rezultatski, ali zbog nekih dijelova smo i zbog nekih stvari smo morali to na neki način, a i zbog samog sporta. A i zbog kolicine ljudi koji su se vratili u Papuk, imali volju i igraju za 0 kuna i igraju za dobrobit ovog grada, ja vidim da će i rezultati biti bolji u drugom dijelu. Nadam se da ćete me svi podržati u radu, da ćemo dočekati i tu 100. godinu našeg kluba Podnog Papuka i na neki način obilježiti to na jedan kulturan i pravi svečani način. Ja vam samo moram reći znači da ona skupština od 28.10. mi smo na sjednici odlučili, ja sam povukao, znači nije nas niko srušio, nego ja sam povukao kao takav, kao izabrani predsjednik, povukao sam zapisnik, znači o uknjiživanju u registar udruga, promjene i na neki način imali smo prostora i ovaj prostor sve smo u međuvremenu odradili kako treba zakonski, sukladno statutu, da bi se to moglo verificirati. Kad se to verificira, evo ja se nadam da ćemo krenuti još jače. Da razne politike su dobre, došle, pozitivne, sportske, a ove ostale me ne zanima. Mislim, možete i vidjeti, znači da evo sad upravnom odboru našeg kluba ima maltene iz svih stranaka i to treba biti to treba biti to da svi damo podršku klubu na neki način, da nema razlike, ne znam, između jedne i druge struje. I ja sam u svakoj udruzi bio i svakoj udruzi sam rekao ko hoće raditi i ko hoće pristupiti, slobodno će mu se dati prostora, otvorit ćemo razne klubove u sklopu nogometnog kluba, tako da evo to nije problem. Što se tiče točke, znači 9. točke dnevnog reda koji govori financijskom planu za 2023. Nemamo još puno vremena za taj neki financijski plan, nemamo baš puno vremena ni za ono što smo odradili na neki način. Znate da su iz kluba dosta otišlo igrača, na neki način registriranih u vremenu preuzimanja i sa voljom da igraju za NK Papuk nije bio niko, znači 0. Nadam se da ćemo u toku ove 2023. godine još do kraja uspjeti konsolidirati redove. Ne možemo više na neki način registrirati igrače. Ovaj prostor koji bude bio u zimskom periodu, to opet zavisi od klubova koji će nam dopustiti da li neki igrač doći ili ne može doći. Znate da uvijek to ima problema, da klubovi normalno, svi koji jesu ovdje u vašem okruženju imaju, ali i nemaju igrača. Evo, vi ste svi bili svjedoci da u ovom našem fondusu mi smo iskupili 21-2 igrača, ali uvijek je neko bolestan, neko ima kartone, neko ne može, neko je odsutan, neko radi.
na neki način i teško je skupiti da se odigra uopće taj dio. Što se tiče financijskog plana, evo ja ću samo malo, s obzirom da nam je ostalo još oko 10.000 eura na računu i da su određena sredstva kao takva već preodređena, na neki način, evo, troškovi druge županijske lige, znači to su suci, delegati, kotizacija 1000 eura, troškovi održavanja igrališta, prostorija, opreme, kosilice 1450 eura, troškovi drugova nastalih tokom nogometne sezone 2022. 2023. 3000 eura, troškovi za opremanje, sad ovo OŠN, nogometnog kluba Papuk. Ja bih vas, znači, znamo da su mladi ti jedini koji su pokretači i da bez mladih selekcija ćemo jako teško moći napraviti jedan iskorak. Mislim da je bio problem i onog prije upravnog odbora i te ekipe što nisu razmišljali ili nisu imali mogućnosti ili nisu imali vremena, ali nisu imali na kraju ni novaca da bi se mogao pokrenuti moj prijedlog otvorena škola nogometa NK Papuka ili bilo kako da se zove. Ja mislim da ćemo mi u sljedećoj godini pokušat ćemo sa radom krenuti u otvorenu školu nogometa, znači sve selekcije koje bude bile. Nećemo, znači, od nikoga uzimati igrače, nećemo od nikoga na neki način, sa svima ćemo biti partneri i ovi koji su ovdje u Orahovici i koji su vani, ali evo, mislim da ste svi zato da bi trebalo, znači, oformiti mlađe selekcije i od tale kreni. Jer bez toga nema, evo, to se sad, vidjeli ste šta se dogodilo, nema novaca, dječki odu za novcima, nema novaca i na neki način u klubu ne postoji niko. Niko ne postoji. Niko.